Kenane, pobjeda na otvaranju Eurobasketa nije moglo bolje. Najbolje je krenuti s pobjedom, kažu. Tako smo mi danas otvarili ovu pobjedu, veoma važno. Prvu, idemo dalje, idemo se dobro odmoriti, sutra je slobodan dan. Ovom prilikom bi čestito treneru Gordanu Firću rođendan. I ova pobjeda je za njega. Imali smo, svi znamo, BH javno znamo da smo imali prije dva dana smrtni slučaj ekipi. Naš selektor je izgubio majku, preminula je majka. I sigurno da je ovo nekako pomoglo mu da bude još jači u ovim teškim trenucima. Idemo dalje. Poruka navijačima, kratka, brzinska. Pa hvala navijačima, prije svega na današnjoj atmosferi. U subotu će, vjerujem, biti još više, jer je neradni dan Njemačkoj. Mislim da će protiv Njemačke biti ispunjena hala do posljednjeg mjesta i nas podiže i da idemo do druge pobjede. Prijatno.